HS Produkt iz Karlovca, hrvatska je tvrtka za proizvodnju vatrenog oružja, danas već i u svjetskim razmjerima poznata po proizvodnji poluautomatskih pištolja i jurišne puške VHS. Svoj razvojni put tvrtka je počela 1991. a danas, zahvaljujući vlastitu razvoju, znanju i ljudskom potencijalu, uz uporabu najnovijih tehnoloških dostignuća, gotovo cjelokupnu proizvodnju plasira na izbirljivom svjetskom tržištu. Trenutačno njihovi proizvodi uživaju poseban ugled na tržištu SAD-a, gdje se hrvatski pištolj distribuira pod nazivom XD, Extreme Duty. Pištolje HS Produkta je do sad 3 puta u iznimno kratkom razdoblju National Rifle Association proglasio pištoljem godine. Za visoke standarde kvalitete tvrtka HS Produkt posjeduje priznanje izvorno hrvatsko, kao i certifikat EN ISO 9001-2000 za razvoj i proizvodnju pištolja. Danas je HS Produkt jedna od tvornica s najvećom proizvodnjom pištolja u svijetu. No priča o svjetskom uspjehu hrvatskih pištolja nije jedino čime se HS Produkt nametnuo tržištu. Sada je to novi projekt, jurišna puška VHS, koja će u dogledno vrijeme ući i u službenu uporabu Oružanih snaga Republike Hrvatske. A s obzirom na dosadašnje rezultate mogla bi postati još jedan svjetski poznati proizvod hrvatske namjenske industrije. No krenimo redom, pištoljem HS kojim je otvorio vrata svjetskog tržišta. Današnjim pištoljima prethodilo je nekoliko modela u razvoju. Prvi je poznat kao PHP, prvi hrvatski pištolj. Sljedeći model nazvan je HS-95, a pod kraj 90-ih konstruktori tvrtke uspjeli su, sljedeći suvremene svjetske trendove u dizajnu novog pištolja i spojivši u njemu najbolje osobine tada već renomiranih na tržištu, napraviti iznimno kvalitetan pištolj, model nazvan HS-2000. Na bazi njega nastali su današnji pištolji HS Produkta koji se proizvode u 2 linije, i to HS XD i XDM. Dizajnirani su i proizvedeni od vrhunskih materijala, a svojim konstrukcijskim rješenjima, malom težinom i velikom pouzdanošću pri rukovanju dobili su ponajprije priznanje struke, vojske i policije. HS u proizvodnom programu ima više od 100 modela pištolja, gdje su 2 glavne linije, HS i XDM. HS je pištolj sa metalnom navlakom, polimernim rukohvatom, 2 kočnice, indikatorima napetosti udarne igle, indikator napunjenosti pištolja. Znači, kod rastavljanja pomičete ga nazad, podižete ovu ručicu, zadite okvir, podizanjem rastavljača vraćate u prednji položaj, obavezno okidanje, skidate navlak. To je znači rukohvat, vadite povratnu oprvu i cijev. XDM je nova vrsta oružja, isto također sa kočnicama, indikatorom napetosti udarne igle, indikator napunjenosti, drugačijim ciljnicima. Evo, ovdje se vidi. Znači, od dodatne opreme backstrap, to je to. Znači, kod rastavljanja, znači to iglo, stegnete navlaku nazad, kočnica, udarne igle, izvadite okvir, rastavljač, srednji položaj i nema ukidanja. Povučete navlaku naprijed, tu izvadite povratnu opremu,
Pištolji su testirani u najekstremnijim uvjetima, zadovoljivši najstrože kriterije, a testirali su ih i mnogobrojni stručni časopisi. Testovi su pokazali da ništa poduzeto, a radilo se o bacanju, gaženju, zamrzavanju, uranjanju u pijesak, blato, vodu, nije utjecalo na rad pištolja iz kojeg je ispaljeno 20.000 metaka bez ikakvih zastoja. Nakon velikog uspjeha u domovini i SAD-u, pištolji HS ušli su kao službeno naoružanje u nekoliko vojski i policija u svijetu, pa se njima danas, osim u Hrvatskoj i američkoj vojsci, koriste i u oružanim snagama Makedonije, Bosne i Hercegovine, Tajlanda, Malezije, Indonezije i Dominikanske republike. Danas jedan od najpoznatijih hrvatskih izvoznih proizvoda moguće je naći na svim kontinentima. Planovi razvoja hrvatske jurišne puške pokrenuti su zajedno s razvojem pištolja još početkom 90-ih. Prva izrađena inačica sličila je na AK-47 u bullpup verziji s kalibrom 7,62, zatim se razvijao i prototip koji je po odlikama bio sličan glasovitoj M16. Na posljedku, prije otprilike 4 godine, otpočeo je razvoj današnje jurišne puške VHS. Izrađeni su prototipovi i krenulo se s intenzivnim testiranjem koje su proveli zajednički HS Produkt i Komisija Ministarstva obrane Republike Hrvatske. Potpora MORH-a i Oružanih snaga Republike Hrvatske ogledala se u nekoliko segmenata razvoja, a od golemog značenja bilo je iskustvo i znanje stručnjaka Oružanih snaga Republike Hrvatske koji su počeli sudjelovati u projektu. Bitan dokument za razvoj VHS-a bio je ugovor o suradnji, koji su 13. travnja 2007. potpisali MORH i HS Produkt. Puška je javnosti i službeno predstavljena u studenom iste godine na strelištu Jamadol u Karlovcu. Riječ je bila o pokusnoj seriji pušaka izrađenih u dvije inačice s kratkom i dugom cijevi. Već tada je izražen optimizam da će se puška pokazati kvalitetnom i proći sva najstroža testiranja što ih propisuju NATO standardi. Jurišna puška VHS proizvodi se u dvije inačice, i to osnovni model VHS-D i skraćeni model VHS-K. Koristi streljivo kalibra 5,56 x 45 mm NATO. Konstruirana je po bullpup načelu kojim se skraćuje ukupna duljina oružja pri očuvanoj punoj duljini cijevi. Načinjena je od kvalitetnog čelika i otpornih polimera, a može se opremiti raznom dodatnom opremom, kao što su bacač granata, sklopive nožice, optički ciljnik ili baterijska svjetiljka. Vrlo lagano je za rastavljanje, izvađenjem ove dvije osovine. Njih vadite van. Znači, skidate kundak sa povratnom okrugom. Povlačenjem ručice mjenjača u stražni položaj. Vadite zatvarač sa vodjelicom. Izbijanjem prednje osovine skidate prednji napad, te za kretanje plinskog bloka u jednu stranu vadite plinski blok sa okrugom. To je u biti sve što je potrebno vojniku za postavljanje puške da bi se načistilo. Za pušku je također predviđen i podsjevni bacač granata kalibra 40 mm koji znači se može montirati uz dodatnu opremu
svog nosača, znači ide i na pušku i može znači biti bez oružja se koristiti zasebno. Vrlo je jednostavno za djelovanje, pritiskom ove tipke otvarate ga u stranu, punite, otvarate i izvršujete okidanje. Vrlo lako se montira i na pušku, znači kompatibilan je sa oba modela, sa VHSD i VHSK, znači vađenjem ove osovine, skidanjem prednjeg rukohvata, stavljate podsjevni bac granata, te sa tom osovinom ga osiguravate i sada isti sastavni dio jurišne puške. Postoje dvije vrste ramova za VHS jurišnu pušku. Standardni ram na koji se može montirati 8 Picatinny railova i Picatinny ram, također sa opcijom da se znači na prednji rukohvat montiraju još 3 Picatinny railova. Testiranja su podrazumijevala da puška bude podvrgnuta najekstremnijim vremenskim i uporabnim uvjetima, visokoj i niskoj temperaturi, vodi, pijesku, mehaničkim udarima, čestim ispaljenjima i da nakon toga bude i dalje sigurna, pouzdana i precizna. U svakom slučaju, jurišna puška VHS je prošla teška iskušenja i apsolutno zadovoljila sve tražene kriterije Oružanih snaga Republike Hrvatske. To je rezultiralo isklapanjem dvaju ugovora između MORH-a i HS Produkta, i to okvirnog sporazuma o nabavi jurišne puške VHS za potrebe opremanja Oružanih snaga Republike Hrvatske, te ugovora koji se odnosi na prvu fazu tog opremanja. Ugovorom će Oružane snage Republike Hrvatske preuzeti određeni broj kompleta nove puške, a dijelom prve pošiljke opskrbljeni će biti i pripadnici Oružanih snaga Republike Hrvatske koji sudjeluju u međunarodnim mirovnim misijama. Okvirni je sporazum stvorio preduvjete da cijele Oružane snage Republike Hrvatske u sljedeće 4 godine budu opremljene hrvatskom jurišnom puškom, a HS Produkt i MORH će i dalje zajednički raditi na njezinu razvoju. U projektu Jurišna puška HS Produkt je potvrdio neupitnu stručnost, znanje, profesionalizam, dosljednost i tržišnu dinamičnost. MORH je potvrdio da davna želja da Oružane snage Republike Hrvatske budu opremljene ponajprije vrhunskim hrvatskim proizvodima nije neostvariva. Njihova sprega rezultirala je puškom koja bi uskoro mogla postati svjetski poznat proizvod hrvatske namjenske industrije.